ovaj, arhitekta Nikola Bašić iz Zadra, a to je bilo na javnom uvidu i na internet stranicama i poznato je gradskom vijeću. I to bi se gradilo sredstvima putem Ministarstva turizma iz proračuna RH, odnosno iz EU fondova. Nositelj izgradnje bi trebao biti županija Šibensko-kninska, grad je samo partner u svemu tome i naš zadatak je bio da stvorimo uvjete u prostornom planu da bi se mogle ishoditi dozvole za gradnju i one su ovdje stvorene prema, kažem, toj idejnoj skici, idejnom rješenju na dvijema česticama grada, koje u Račicama, koje je grad dobio 2001. godine kao neperspektivnim nekretninama MORH-a. A to je i bila i ostala zona športa i rekreacije, a bili bi neki, a to bi bilo parkiralište, zajednički objekti koji bi obuhvaćali postojeći stadion nogometni i budući posjetiteljski regionalni centar. Tu su dati uvjeti, evo, najviše u ovom članku 5. ovih izmjena. I još je tu samo ukidanje članka, dosadašnjeg članka 47. koji se odnosio da ovaj plan bude provedbeni plan s njegovom direktnom primjenom za uređenje luka, međutim to i nije trebalo ostati u tom planu i sad smo izbrisali s obzirom da se u sljedećoj godini četvrtim izmjenama prostornog plana i pretežno želi obalni dio, kopneni i morski dio urediti. Ja? Tako da je i ova izbrisana ovom trećim izmjenama i taj članak 47 o direktnoj primjeni za luke ovog plana. Evo, toliko. Zahvaljujem, otvara raspravu. Gospodin Bondar, to je bilo. Samo pitanje, baš puno se ne razumijem u ovo. Žao mi je šta sam iz kluba ovog SDP i zašto mislim da sam tamo Mirko nam davao objašnjenja. Pa, uskraća se stoga. Interesira me koliko je taj, kako se zove, regionalni posjetiteljski centar gospodina Bašića koji je projektira, uzima našeg prostora gradskog i koliko će to, ajmo reći, štetiti sportsko-rekreacijskom centru koji je bio planiran tamo. Da li će, neće sad biti dvorane, da li će biti na nekom drugom mjestu, hoćemo morati ponovo kupovati zemlju da bi proširili na 75.000 ako se navara kvadrata ili koliko, to me interesira. Znači, kolika, šta? Obuhvaća sve. Okay. Cijelo to područje. Za sada, mislim, da li sam ja tu pozvana da ja to govorim, znači, ali onako kako je stav grada kroz sve naše akte, dvorana jako puno košta, a EU fondovi za sad to ne financiraju s obzirom da se financiraju samo oni objekti koji su održivi i koji se kasnije mogu isplativo koristiti, odnosno održavati. A imamo priručno balon, odnosno to što imamo, a imamo, dobro, na našem području imamo i čisto veliko dvoran. E, to je problem. A ne, znači, neće pitati na ukupnu površinu sportskog rekreacijskog centra. Tako ovako, sa ovim je obuhvaćeno čitavo zemljište u našem vlasti. Prema tome, tu nema sad sportske dvorane. Nema sportske dvorane. Nije ovo samo slobodno zemljište, nego umjesto sportske dvorane imamo centar za posjetitelje. Tako da, hoću decidirano, znači, da ne bude sportske dvorane u narednih 20 godina? Sportske dvorane na toj lokaciji nema. Sad smo i promijenili plan, imamo idejno rješenje.
sportsku dvoranu i svu dokumentaciju smo imali, međutim, evo kao što je pročelnica rekla, za izgradnju jedne takve dvorane bilo je, da sad ne bi rekla Marko, koliko, 40? 75.000. Sa okolišem, sa regeneracijom, sa podrobima garažama, 106 miliona. Dakle, 40 je bilo ono najgrubi građevinski radovi. To grad Vodice ne može nikad. Ma, ne mogu, ja sam mislio za ovo glasiti, sad stvarno neću glasiti. Dobro, jer mislim da mi u narednih 20 godina nećemo dobiti dvoranu nikad. Onu dvoranu onakvu kakvu smo ambiciozno napravili, zamislili i za koju smatramo da Vodice zaslužuju, u ovom trenu niko nam ne pomaže za izgradnju, mi smo se onda kandidirali na sva moguća sredstva, međutim za sportsku dvoranu evropski fondovi niti su otvoreni, niti će biti otvoreni, država više nije u mogućnosti, a uz to svi gradovi koji imaju sportske dvorane daleko veći, financijski jači od grada Vodica, imaju velikih problema oko održavanja i one propadaju jednostavno. Sad nije situacija za uopće ni da se napravi, ni da nam neko pokloni takvu dvoranu, nismo sposobni je održavati. To je činjenica i s time se moramo suočiti. Nažalost, ja isto mislim nažalost i teško je to bilo prihvatiti i nama, međutim, situacija je takva. Evo, ja na prijedlog dinite jedno 15 milijuna kredita i napravite dvoranu tamo isto balonu. 15 milijuna. Ne možemo dignuti kredita ništa jer je zakon o proračunu se promijenilo. Ne može sve jedinice lokalne samouprave, nego postoji kvota po postotku. I veliki gradovi, ako im se da odobrenja, daje im se za manje jedinice lokalne samouprave. Ne ostaje. Ne ostaje ništa. Hvala će moći svoji ješti. Malo mi je to za sad ovo sve onako kontradiktorno jer ste nas umjeravali dugo godina to da imamo, da ćemo imati dvoranu u Račicama, da je to izgledno, da se ne dovodi u pitanje i iz tog razloga se nije išlo na kvalitetnu i pravu gradnju tu kraj prema ovom projektu koji je bio ispred škole, nego smo dobili dvoranu balon, uložili smo novaca pa smo rekli a dobro to je privredno, tamo će biti, sad govorite drugo, eto to je to. Ovako, šta se tiče dvorane u Račicama, od nje se nije odustalo, na sve moguće fondove smo se kandidirali. Dolaskom ove vlade, koja je još uvijek sad kao tehnička vlada, oni su napravili popis svih dvorana i rekli da Vodice mogu zaboraviti dvoranu. Do tada smo imali nekakva pismena obećanja od dugovlačenja, kad se napravi čista, onda možemo razgovarati o drugoj sportskoj dvorani iz ministarstva regionalnog i tako. I kad smo napravili ovu dvoranu, imali svu potrebnu dokumentaciju, krenuli prema ministarstvu i u međuvremenu zaista je nastupila daleko veća kriza nego ona koja je bila prije nekih 80 godina, prije 10 godina je sigurno to bilo drugačije. I onda je bila i odluka i rečeno nam je jasno i glasno da mogu samo školske sportske dvorane. Ono što mi imamo, tako se bar piše, da imamo školsku sportsku dvoranu i nemamo pravo na to. Na području našeg grada već postoji sportska dvorana koja je u čistoj. I možemo zaboraviti i sad država inače ne financira nikakve projekte nego one koje pripremu projektne dokumentacije za financiranje iz EU fondova. EU ne predviđa izgradnju uopće nigdje sportskih dvorana, pogotovo ne gradskih. Jer tu studija isplativosti pokazuje da tu nema isplativosti. Nego nas usmjeravaju prema javno-privatnom partnerstvu, pa ne znam da to hotelijeri napravu, a mislim naši hotelijeri su u stanju kakvom jesu. Prema tome to je bilo blokirati to područje i čuvati ga za neka možda buduća vremena, u međuvremenu će se 5 puta promijeniti zakon i trebat će nove dozvole i slično, a uz to nam je trebalo po onim proračunima minimalno, Marko molim te pomozi mi, koliko za održavanje godišnje da ne bi dala tu informaciju, Te dvorane. Bivši pomoćnik ministra je tada imao procjenu da se radi o 50 kuna po kvadratu mjesečnog održavanja. Znači ugrubo koliko bi nama trebalo godišnje? Preko 3000 kvadrata je bilo zatvorenih površina, bez otvorenih, znači
zalijevanja ovih zdravih održavanja, košnje i ne znam. To je 150.000 kuna mjesečno, plus ljudi koji održavaju to, znači očistačice, to ne znači čega. Tako da ovaj, to su jako veliki iznosi koje grad Vodice ne može u ovom trenu i na takav način ne može. Tako da u međuvremenu je došla ponuda od županije za centar za posjetitelje, jedini na našem području i mi smo to prihvatili. A mi smo vas na to upozoravali da će to biti prevelike, preskupe investicije što se tiče Račica, pa smo zato baš govorili. Zato kažem zašto nismo onda bili malo pametniji pa krenuli odmah u jednu realizaciju kvalitetne dvorane. Samo je trebalo još malo novaca dodati. Nije to baš malo novaca. Dobro. To je dosta. Izvolite, gospodine Vlade. Ako mogu, jeste vi tvojišti. Mali, sad kako su oni raspravili, pa mi je došlo jedna šira slika oko cijeloga toga projekta, ne sad vezano samo za tu dvoranu. Znači ona strategija koju mi ćemo raspravljati za par dana, ona govori o tome, ima rečenica gdje on objašnjava i kaže postoji opasnost da Vodice izgube taj turistički proizvod, da bude samo konzumacija, ono obalni pojas i otoci, znači nautika. Zniza razloga, sad ne bi u to ulazio, a postoje, ja ne kažem sad da je to tako, ali postoje neka razmišljanja da će možda i taj posjetiteljski centar isto gurati tu energiju na to da Vodice samo će ostati u biti u nekoj rupi na neki način, jer ako je to centar županijski gdje se čovjek upućuje na Krk, vamo, namo, gdje je svugdje neka situacija, on neće trebati u Vodice ni doći, jel? Mislim, ne, ali to nisu moje riječi. Ima u toj strategiji da čovjek izražava... Da posjetite je turistički centar da bi dovolio ljude, turiste u Vodice, a ne da će sad on ovaj... Goste, dobro, ja sam rekao da postoju tako pojasan, jer je to treba biti neki distribucijski centar turista za ostale destinacije u ovaj... Jer mislim to će sam biti razlog posjeta. Dobro, ja bih volio da tako bude. Ne kažem ja da je to istina što ja govorim, govorim samo različito nekom bojazan, strah, jer ova čovjeka i službeno stavlja iz niza razloga, da preizgrađenost, devastacija, ekološka, ova. Ona da Vodice postanu ono što već ljudi govoru i što je već gospodin Ante Rocak prije 10 godina rekao da turizam može biti kao dionica, da ide dolje ili gore. A mi smo sad trebali platiti čovjeka da nam to kaže i da na to napiše i opet, nažalost, bez ikakvih smjernica kako to riješiti. Jer tamo piše, kaže, rečenica stoji, kaže, u Vodicama je previše suprotstavljenih interesa. A koji su interesi? Kako ćemo to predlagati, kako ćemo reći? Mislim, nema nikakve smjernica. Ne, ali mislim, sad sam skrenio, ali eto, dobro, ok. Završavam ću da to uraditi. To je mala najava ovoga sastanka. Samo reći, konkretno da govorimo, da mi priključimo čistu Stankovcima na jedno 2-3 godine dok ne dobijemo dvoranu. Onda nećemo više imati dvoranu na našoj općini. Poslije ju vratimo na nas. Jesmo mi baš. Ovo stvarno moramo razmisliti. Ja, dogovarajući se, dogovarajući se, od njih. A evo vidite po ovoj raspravi da je rak rana ovog grada Sportska dvora. Koliko god to izgledalo. E sad, koliko ćemo mi dobiti sa ovim posjetiteljskim centrom? A koliko ćemo izgubiti negrađenje dvorane? E to je samo za zamisliti se. Pa neka ono pravo, pa će mi nju pretvoriti u dvoranu, glavno da dođe i grada. A ne može, ono kako on napravi, a to ne može, on će se... Štetan. A kad bi napravili tu dvoranu? S kojim sredstvima i kako bi podržava? Bilo je prije par, 5-6 godina, još je pokojni Ratko bio živ. Bilo je prijedloga, bilo je čak i usaglašavanja, ali nije prihvaćeno. Čisto iz političkih razloga. Kaže vijećnica Alfira, kaže mi smo upozoravali, nije istina. Nego su onda bili preveliki apetiti, pa onda da, što to? Mi ćemo za 500 ljudi, ajmo za 1000, ajmo za 1000 ljudi. Vodice zaslužuju 3000 ljudi i naravno arhitekta crta. Koliko znam, usavlašeno 3000 ljudi kad je došlo, mislim to je van naseljeno, treba dovesti infrastrukturu, ajmo onda sve ono što je najsuvremenije, da se to stavilo na papir, da se isto sve zavrla glava. U to vrijeme su se radile dvorane od 15 milijuna kuna, nama prva faza 40 milijuna kuna. Mislim to je 5000 ljudi. Bilo je 5000, to je dolazilo od svih
svih struktura, kad već radimo, ne bude pritisnuti. Koliko ja znam, ja sam malo sudjelovao bio u ovome projektu koji je išao pored škole gore. To je bilo za 500 ljudi, maksimalno do 300 čak. I to bi zadovoljavalo... To je bilo daleko poslije, to je bilo poslije. To je bilo prije jednu... To je već kad je nastupila kriza, pa je bilo su realni zahtjevi. A za Rančice 5000 ljudi. To je bilo prije jednu 4-5 godina. To je vjerojatno neki Pašić napravio. Dajte, molim vas, idemo dalje. Ali moglo se, nemojte reći da nisam moglo, ovo je čisto politička stvar. Kako više nema prijavljenih govornika, zaključujem raspravu i dajem prijedlog akta na glasovanje. Tko je za navedeni prijedlog? Tko je protiv? Suzdržan? Dva. Suzdržan. Jedan.